dolazi nam gošća dana. Nakon što je splitski gradonačelnik Ivica Puljak izvijestio javnost da ga je državni inspektorat kaznio sa 100.000 kuna zbog ugovora o rekonstrukciji vodovoda i kanalizacije u Vili Dalmaciji, koji nije izradio i potpisao on, nego HDZ, i najavio da će o tome obavijestiti evropske institucije, jučer se eto oglasio i državni inspektorat. Oni pak tvrde kako je inspekcijskim očevidom utvrđeno kako je investitor grad Split izvodi građevinske radove rekonstrukcije postojećeg sustava vodovoda opskrbe, odvodnje i hidrantske mreže bez akta kojim se odobrava građenje. Napominju kako je zapisnik preuzeo bez primjedbi na istih opunomoćenih grada Splita, a punomoć je potpisao gospodin Puljak. Dalje kažu kako je kontrolom izvršenja rješenja utvrđen nastavak izvođenja radova nakon zatvaranja gradilišta bez za to propisanog akta, te je slijedom navedenoga građevinska inspekcija izrekla novčanu kaznu kojom se izvršenika prisiljava na obustavu građenja. Ističu i kako se navedene aktivnosti su odvijale u mandatu gospodina Puljka. S druge strane, gospodin Puljak tvrdi, državni inspektorat me kazni u iznosu od 100.000 kuna ili ti 13.272 eura i 28 centi, i koliko je meni poznato, ovo je prvi put u povijesti Hrvatske da gradonačelnik jednog grada plaća kaznu inspektorata iz vlastitog džepa, i da bi stvar bila još strašnija, za djelo koje nisam počinio ja, nego HDZ-ovi ljudi. Jučer je o tome u Saboru govorila i saborska zastupnica i supruga Ivice Puljka, gospođa Marijana Puljak, koja je rekla kako će morati dignuti kredit zbog nečega što zapravo nema nikakve veze s njenim mužem, ali je usput i poručila HDZ-u, doći će i vama kraj, nećete nas slomiti. E pa upravo o ovoj temi, kao i još nekim drugim temama, razgovaramo s našom današnjom gošćom, a to je upravo gospođa Marijana Puljak, saborska zastupnica stranke Centar. Ona je tu, gošća dana! Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan, Radio Nacional. E tako, dobar dan i dobro nam došla, gospođo Puljak. Dobar dan, pozdrav vama, vašim slušateljicama, slušateljima. Hvala vam lijepa, evo žulja vas, poprilično žuljalo bi i mene, 100.000 kuna nije mali novac, ni za koga u Hrvatskoj, na neki način, osobito evo za nas prosječne građane. Dosta ste emotivno zapravo jučer ukazali na taj slučaj kazne koji gradonačelnik Puljak mora platiti iz vlastitoga džepa, jel znate možda za kakav sličan slučaj u Hrvatskoj? Pa ne, u tome i je stvar. Ja čak možda ne bih govorila o visini iznosa, možda čak i visina iznosa, i kako ćemo kazati, nije neki problem, ali je svaku kunu ili svaki euro koji platite za grešku nekog drugog, uh-huh. Je li da je ovdje utvrđeno da je odgovoran bio gradonačelnik ili da je to napravljeno u njegovo doba, što bi rekli ono ljudi, pokrili bi se ušima, ok, kriv je gradonačelnik, snosi odgovornost i tako dalje. Međutim, ovo je zapravo zaista jedan presedan, ja bih rekla, presedan u smislu da se sadašnjeg evo gradonačelnika tereti i kažnjava, i to dakle osobnom kaznom, odnosno osobnim iznosom, za greške koje su počinili prethodnici. I zanimljivo je, ne kažnjava se grad uopće, recimo, ne. To je zanimljivo jer ja našla sam, ono malo sam tražila, našla sam neke situacije gdje se moglo eventualno dogoditi da dođe do neke kazne, međutim uvijek je bilo podijeljeno, dakle, grad i gradonačelnik, dakle, nadležna osoba. Da, imate slučajeve baš evo i na Marijanu, na Benama, prostor koji je pod koncesijom županije, isto tako građevinska inspekcija je našla u nekoliko navrata nekakve probleme, nikad nisu, uh-huh. Odredili su da je odgovoran župan, nikad mu nisu razrezali kaznu. Kako, uh-huh. Se sad na jedan put dogodilo da je ovaj gradonačelnik, ali kažem, po slijedu, vremenskom slijedu događaja, kriv za nešto što je ugovorio prethodni gradonačelnik HDZ-ov Andro Krstilović Opara, dakle ugovorio je radove bez građevinske dozvole. Kad su radovi su počeli u doba gradonačelnika Puljka, međutim upozoren je od čuvara prirode da se radovi vrše bez potrebnih dozvola, isti čas je zaustavio radove, uh-huh. Zaustavio radove i pokrenuo proces dobivanja dozvola,
I onda je uslijedila ona, ako se sjećate, ostavka. Ostavka, otišli su i zamjenici i gradonačelnik, u to doba dolazi povjerenica vlade, vladina povjerenica, vladina povjerenica koju je izabrao Andrej Plenković, jel? Ona dolazi na to mjesto i u njeno doba, 3 mjeseca koliko je vodila grad, u to njeno doba su radovi završeni. Ona u svom primopredajnom zapisniku koji predaje ponovo gradonačelniku kad nakon izbora ponovo dolazi na vlast, izričito piše: radovi u vili Dalmacija izvršeni, vraćeno u prvobitno stanje. I plaćeni. I plaća račun. Mm-hmm. Ona potpisuje račun kojim se plaćaju izvršeni radovi povratka u prvobitno stanje. Mm-hmm. Dakle, u ovom procesu jedini koji je radio ispravno je gradonačelnik sadašnji, koji je, kad je vidio da nešto nedostaje, nekakvi dokumenti, zaustavio radove, vratimo se u prvobitno stanje, čekajmo dok se ne ishode dozvole. Sada dođe građevinska inspekcija, kaže ipak su se radovi nastavili, ne, krivo je preneseno, dakle ne sad, nakon prije mjesec dana, radovi se nikakvi sad ne odvijaju, nego oni se referiraju kao prije godinu dana su radovi nastavljeni. Međutim, zamislite bilo kojeg premijera, župana, gradonačelnika koji preuzima vlast, preuzima nekakve primopredajne dokumente u kojima stoji da su radovi završeni. Mm-hmm. Pa gdje bi došli kad bi sad svak provjeravao svih 100 stranica? Da, to je ta zapovjedna zapravo odgovornost, to o kojoj bi se dalo razgovarati, jer s jedne strane, ok, prihvatio si nešto, ne znaš šta se krije ispod, ali to je rizik u koji ulaziš, ali s druge strane ovo jesu dosta nezgodne situacije, osobito ako se u njima može prepoznati određeni politički moment. Vi ovdje ste ga prepoznali, gradonačelnik Pulja ga je prepoznao, nepogrešivo ga uperio prema HDZ-u. HDZ dosta likuje, vidim da su se po Facebookima tamo ekipica oglasila, potpredsjednik HDZ-a, svi ovoga su jako zapravo sretni. Ma, naravno, nažalost, naravno, takva je retorika naravno, kod nas. Naravno, oni su navikli, jeli, 30 godina likovat kad njihove greške plaćaju drugi. Mm. Dakle, ono, nema veće sreće nego kad tvoj račun plati neko drugi. Dakle, ovdje, ako govorimo o zapovjednoj odgovornosti, dakle, ovo sve nepravilnosti su se događale u doba kad sadašnji gradonačelnik nije bio na vlasti. Dakle, nema razloga da on plati za nečije tuđe greške. Ono, kako sam rekla, jednaka pravila za svih. Ako je nešto bilo u doba njegove odgovornosti, sljeduje kazna, ali ovo se dogodilo, dakle, kad on nije bio na vlasti. Da, HDZ isto to dosta simptomatično izrekao da je skupo upravljati gradom uz aktiviste. Kako to komentirate? Ma da, dakle, sad će krenuti ono udaranje, jeli, po svim suradnicima, ali upravo su ti aktivisti su upravo ukazali, jeli, na nepravilnosti, pokrenuli, jeli, saniranje, pokrenuli priču da treba izdati dozvole i da se zaustavi, da se vrati sve u prvobitno stanje i da se pričeka dok se svi papiri ne izdaju. Mm-hmm. Dakle, ono što je bivši gradonačelnik propustio, ofrlje pripremio dokumentaciju, nije pripremio dozvole, aktivisti su uočili to i krenuli sanirati to stanje. Zanimljivo mi je, nisam nigdje vidjela očitovanje niti gospodina Krstulovića opere, ali niti gospođe vladine povjerenice. Možda je trenutak da se žena oglasi, bilo bi red, pristojno barem. Nije se, jel tako, nemate nikakvih informacija. Ili je možda trenutak da se njen šef Andrej Plenković oglasi. Naravno. Dakle, ako ćemo, jeli, slijediti tu logiku, jeli, zapovjedne odgovornosti. Jasno. A onda možemo li zaključiti da institucije, pa onda i inspektorat, selektivno zapravo rade svoj posao? Gradonačelnik Puljak je bio dosta oštar prema uhljebu HDZ-ovom, odnosi se zapravo na gospodina Mikulića, Andriju Mikulića, točno, glavnog državnog inspektora. Dakle, netko tko je izabran na tu poziciju, ne javnim natječajem, nikakvim javnim pozivom, nego direktnom intervencijom, jeli, vlasti. Dakle, kad sagledate, jeli, cijeli ovaj događaj, ne možete ništa drugo zaključiti nego da je ovo instrumentalizacija svih institucija da se obračuna sa političkim protivnicima. Osim ovoga političkog momenta koji se događa u javnom prostoru, postoje li neke pravosudne stvari koje ipak može gradonačelnik povući, recimo upravni postupak, neka žalba, hoće li povući neke poteze? Dakle, ovdje u tom rješenju nema upute o pravnom lijeku. Mm-hmm. Dakle, ne možete se žaliti na ovo. Jedino što se može napraviti, to evo još uvijek komuniciramo sa odvjetnicima, ono što se može napraviti, pokrenuti upravni spor.
Dakle, koji će trajati, koji ćemo vidjeti i tako dalje. Dakle, nema niti upute, zamislite to rješenje na koje se ne možete žaliti. Tako znači, on zapravo kaznu mora platiti, to je taj sistem, a onda će vidjeti hoće li kroz žalbu možda u nekom jednog odnosno, dana. Odnosno, kažem, nema žalbe, nema nego upravni spor. Upravni spor, da. E sad, u tom kontekstu o kojem sada pričamo, kako onda komentirati slučaj evo ovog župana Dekanića koji je pijan se vozio, odnosno vozio je službeni auto, zabio se u ogradu, onda je još lagao da nije on, znači on je umrežio cijelu hrpu ljudi koji su lagali za njega, ne samo da je lagao on i tako dalje. Policiji je trebalo godinu dana da istraži ono o čemu su mediji pisali, kako da. Sad to staviti u neku korelaciju. Pa evo, ja mislim jer recimo tu premijer ne vidi nikakav razlog niti da ovaj da ostavku. Ja mislim da su i slušateljice i slušatelji već dovoljno razumni i klikera u glavi imaju da ta dva slučaja kad vide da vide različito postupanje prema različitim ljudima. Dakle, nešto što se moglo istražiti i u ne znam par tjedana, neki je i mjesec, dva dana istraživalo se 11 mjeseci. Da smo, ja sam i rekla isto u nekom intervju, da smo zemlja barem normalne neke razine demokracije, političke kulture, taj bi župan sam dao ostavku. Jel? A ovdje se sad razgovaramo, prepiremo, pitamo premijera šta će, kako će ovo ono, ili danima, a zapravo, jel kažem, da smo zemlja iti nekakve normalne razine političke kulture, gospodin bi sam dao ostavku. Za početak ne bi pijan je u službeni točno. Auto, a još točno. Prije možda i ne bi pio. Evo, recimo, to ne bi bilo loše. Vole piti, ako to sam primijetila i voziti se pijan još k tome. Tjednik Nacional je na naslovnici donio tekst evo, u posljednjem svom jubilarnom 1300. broju, kako se je premijer Plenković tajno sastao s glavnom državnom odvjetnicom i to nakon što je predsjednik Republike prozvao da zapravo pozvao ju da zatvori bliske premijerove suradnike. Kako to komentirate? Pa o tome smo evo i govorili u Saboru, imali smo ono žučne rasprave o tome, bila je i državna odvjetnica, ona ne nalazi u tome nikakvih čudnih stvari, ono, govorila sam evo malo prije o zemlji nekakve normalne razine političke kulture ili normalne razine demokracije, još nismo tu očito došli na tu razinu kao država, kao društvo, imamo puno zaraditi na tome da osvijestimo svim građanima da ovakve stvari, ja bih rekla na kraju, zaista sankcioniraju na izborima. Da, i onda još postoje ta nemušta objašnjenja njegovih suradnika kasnije koje ga probaju izvlačiti pa kažu da oni imaju problema, DORH, da, pa imaju, ali se ne moraju zato tajno sastajati, da. Je to bila tema, jel? Dakle, otvore tu rupu da, još više da, na neki način. A sjećate se da je prigovarano bilo oporbi što je tražila da izvješća državne odvjetnice dođu konačno na raspored na dnevni red Sabora. I to od prije tri godine. Nakon pustih godina, je li to je bio pritisak na rad državnog odvjetništva. A ovo je razgovor ugodni. A ovo je, ne znam, kava ili ne znam, razmjena recepata i tako. Malo razgovor o problemima u DORH-u. Ali na kraju balade, evo i sad to posljednji rezultati opet istraživanja pokazuju, neovisno o tome ili čak možemo i povezati da sa svakom novom aferom na neki način HDZ-u rejting raste. Sada je na preko 26%, SDP tu pada, Centar je trenutno ispod izbornoga praga. Što mislite, zašto je to tako? Šta se to u našoj zemlji dogodilo unatrag 30 godina da evo su ovo rezultati toga? Pa ja bi ovo nazvala, to vam je taj klijentelistički rejting. Dakle, HDZ u proteklih 30 godina zaista temeljito radio na stvaranju mreže koja ga održava na vlasti. Dakle, uvukli su se u sve razine, od lovačkog društva, nogometnog saveza, vaterpolog, sport, izaberite koji god hoćete, ono do školskih odbora, vijeća za roditelje, dakle u škole, na fakultetu, sve institucije su se uvukli i zapravo na taj način i zapošljavanjem, klijentelizmom podobnih, pogodnih i tako dalje, stranačkih prijatelja, rodbine do sedmog koljena, zapravo održavaju tu jednu mašineriju glasačku koja se osjeća dužnim da kad izađu na izbore glasa. Ali kažem, evo, stranka Centar je pokazala primjer
premijerom da se može srušiti HDZ dva puta u godinu dana. Smo to napravili u Splitu, kad je građanima Splita zaista ono kap preljela čašu i rekli su dosta je. Pokazujemo i sada primjerom, evo rekla sam, svi javni natječaji se obavljaju za sve pozicije, čak za one pozicije koje po zakonu i ne treba, objavljujemo javne pozive u upravna vijeća, u nadzorne odbore. Direktor, imate slučajeve direktora gradskih poduzeća koji su ono iznenađeni bili što ih se uopće zvalo na razgovora, kamoli da su poslije izabrani bili na te pozicije. Jedan od njih se, znam da se kladio sa vlastitom suprugom da ga se neće niti zvati, jel? Dakle, čudi se, jedan je tražio novinare pa im govorio da joj ljudi, ja stvarno ne znam ni gradonačelnika, nikoga, ovo čudo se dogodilo pa me izabralo. Ali? Dakle, ta su čuda moguća, postoji, ja bih rekla, svijetao primjer kako se može raditi, evo, društveno korisno i u interesu zajednice, kako se može raditi pošteno, ali onda s druge strane, evo, kad krenete pošteno, kad krenete zaustavljati te tijekove novca i špine, što bi rekli u Splitu, špine gdje su novci građana tekli u nečije tuđe džepove, e onda vam HDZ vraća na ovaj način. Da, i sad ovo može s jedne strane biti i dobar kapital za budućnost, znači za predstojeće izbore sljedeće godine nas čeka ta famozna super izborna godina, biti će dosta će se izbora održati. Jeste li možda već krenuli u neke pregovore sa partnerima o predizbornim koalicijama, pripremate li se? Pa ovako, za sada se pripremamo kao stranka Centar. Ako ste evo primijetili, imali smo do sad već dva izdanja konferencije, nazvali smo evo opasne ideje. Pozvali smo niz stručnjaka koji su iznosili svoje ideje koje bi u nekom normalnom društvu bi bile, ja bih rekla, normalne ideje za razvoj tog društva. Ovdje kod nas u Hrvatskoj su očito opasne, tipa teritorijalni preustroj, elektroničko glasanje, tipa startup ekosustavi, tako da se organizira, da im se pomogne poduzetnicima, smanje se nameti, da mogu slobodno disati, slobodno raditi i takve stvari koje su, ono, rekli bi, u normalnim društvima, reforma obrazovanja, reforma pravosuđa i tako dalje. Dakle, na taj način evo želimo promovirati politike koje su dobre za razvoj Hrvatske, radimo je li na jednom osnaživanju i stranke, a onda ćemo vidjeti je li što će u sinergiji u nekim razgovorima sa sličnim partnerima, kakva će biti sinergija za izaći na izbore. Kažem, i u Splitu smo dva puta pobijedili HDZ, nismo srljali, planirali smo svaki korak i radili to temeljito i planski, pa tako mislimo i na nacionalnoj. Pa dobro, onda recimo je ovaj vaš recept, pa recept zagrebački, nekako spojiti, proširiti, možda se stvarno može na neki način ta jedna učmalost zapravo izborna koja traje desetljećima, a i ako se dogodi smjena, to je obično samo smjena na razini SDP, HDZ, teško se tu drugi probiju, možda je sad ovo prilika evo da se udružite na nekoj široj razini i pokušate, pa evo, kažem, to razbucati. Da, kažem, evo, vidjet ćemo, ono što nas interesira zaista zaustaviti stare politike. Stalno govorimo da je izbor ili HDZ ili Hrvatska, ali zapravo je izbor ili stare politike ili Hrvatska. Ono kako je hrvatska politika do sada funkcionirala, kažem, evo, na tim klijentelizmu, korupciji, koja je ono postala zaista evo kapilarna do najnižih razina se uvukla, da ljudi možda i građani misle da ne može drugačije. Zaista se evo mislimo uhvatiti u koštac s time, ondje gdje smo u izvršnoj vlasti, evo u Splitu pokazujemo primjerom, imamo i drugih ono primjera, evo vidjet će se kako se i po drugim gradovima pomalo širimo, imamo ljude koji mogu pokazati svojim primjerom da može drugačije. Dobro. Evo, mislim da smo puno toga zapravo rekli u ovo kratko vrijeme. Puno sreće naravno u vašem daljem radu. Pozdravite gradonačelnika Puljka. Vidit ćemo kako će se sad ova njegova i vaša priča, htjeli ili ne htjeli, to je i vaša priča, razviti dalje. Kao što rekao, puno sreće u daljem radu. Hvala vam lijepa i lijep pozdrav. Hvala i vama i pozdrave o svim slušateljicama, slušateljima. Hvala lijepa. Doviđenja, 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 dženja. Dakle, s nama je kao gošća dana bila danas saborska zastupnica stranke Centar, gospođa Marijana Puljak. Ona ide. Otišla je. Nema je više. Nema gošće. Pa pa, gošća. Ode.